Pozdrav svima, dobrodošla u ženski svijet, ja sam Ana. A sada ću vam reći na koje sve načine vašoj koži mogu pomoći ružine latice. Sa ružinim laticama možete napraviti masku za mješovitu kožu na način da 30 g ružinih latica potopite u jednoj žlici votke i 125 g mineralne vode. Ostavite da se natapa 45 minuta, nakon toga ružine latice procijedite pa ih umiješajte u 25 g rižinog brašna. Miješajte nekih 5 minuta pa nakon toga smjesu stavite na vrat, lice i dekolte. Ostavite da djeluje oko 15 minuta pa isperite toplom vodom. Ružine latice mogu pomoći osjetljivoj koži, tako da ćete suhe latice preliti sa šalicom kipućeg mlijeka. Stavite negdje 2 pupoljka ružinih latica, prelijte sa šalicom kipućeg mlijeka, ostavite da odstoji 40 minuta. Nakon toga ih procijedite i dodavajte škrob dok ne dobijete gustu smjesu. Tu gustu smjesu nanesite na lice pa ostavite da djeluje pola sata. Nakon pola sata isperite toplom vodom. Ovaj postupak možete ponavljati 3 puta tjedno. Ružine latice mogu vas i pomladiti tako da ih nasjeckate na sitne komadiće, prelijete kipućom vodom, ostavite da se natapaju do temperature koja je ugodna vašoj koži, nanesete tu mješavinu na lice, vratite dekolte, ostavite da djeluje 30 minuta pa potom isperete mlakom vodom. Možete si pomoći ružinim laticama za bolji ten. Tako da ružine latice, 2 šalice ružinih latica stavite u četvrtinu šalice čistog alkohola. Poklopite, stavite na tamno i hladno mjesto na tjedan dana. Nakon toga uzmete, procijedite alkohol i pomiješate ga sa otopljenom žličicom i pol meda i žličicom i pol razmučkanog jajeta. Tu mješavinu dobro promiješajte, stavite na lice, ostavite da djeluje 20 minuta i nakon toga isperite mlakom vodom. Eto, drage moje, to je bila pomoć od ruženih latica. Gledajte me sljedećih puta. Pozdrav!